Namaste Hare Krishna, Namaste Hare Krishna. Sada ćemo pokušati ti odgovoriti na pitanje zašto trebamo služiti gospodina Krišnu. Na dnu ogromne vreće. Zapravo, ne moramo služiti Krišnu, ako nećemo. Trebali bi, ali ne moramo. Zato postoji materijalni svijet. Da pokušamo ne služiti Krišnu, da pokušamo služiti samo svoje privremene sebične interese. Što znači sebičan interes? Što znači sebično? To je akcija, aktivnost koja uključuje, koja zapravo isključuje ostala živa bića. Nesebičnost uključuje isto i nas, po prirodi. Kad djelujemo za dobrobit svih, tu se uključujemo i mi. Ali sebičnost znači isključiti druge. To je poanta. Mi ćemo reći, ali ja djelujem za svoje dobro. To znači da isključuješ druge. Aktivno isključivati druge. Svaka naša aktivnost može biti, u svaku našu aktivnost možemo uključiti druge ljude. Kad to ne radimo, mi smo aktivno sebični. Služba za Boga, služba za Krišnu bi trebala uključivati sva živa bića. Zašto? Zato što je Krišna sve. Bog uključuje sve. Bog nije nešto sa strane, a mi smo nešto sa ove strane. Ne možemo odvojiti sunce i zrake sunca. Čim odvojimo zraku sunca od sunca, zraka sunca nestaje. Barem nestaje od one blokade pa dalje, ali dalje je ona prisutna s druge strane blokade. Tako da ne možemo odvojiti nikako. Možemo ugasiti sunce, ali recimo da to nije moguće, kao što ne možemo ugasiti Boga. Tako ne možemo ugasiti postojanje svih živih bića. I bez obzira nalazimo li se u materijalnom svijetu ili u duhovnom svijetu, mi se nalazimo u mnoštvu beskonačnih živih bića. Jer kad svako služi samo sebe, svi isključujemo jedan drugoga. I to se može usporediti kao kada kapljice vode padaju ne u jedan centar, gdje se onda stvaraju koncentrični krugovi, nego padaju sa strane jedan drugoga, stvaraju se valovi koji se međusobno sudaraju. Dolazi do konflikta reakcija. Znači, kapljica padne, postoje reakcija. To su koncentrični krugovi koji dolaze iz tog udarca, iz kontakta, iz te aktivnosti. I onda padne druga kapljica i ona stvori svoje i onda se reakcije, jedna kapljica može misliti, ja ću sad pasti ovdje gdje ja hoću i fino ću stvoriti koncentrične krugove oko sebe, koji će biti moja zaštita ili moj proizvod. I ne razmišlja o tome da bi trebala padati na određeno mjesto, nego kaže, ja hoću ovdje, ja imam svoje mjesto. Ne. Čim mi djelujemo, kako god da mi djelujemo, što je zapravo karma? Karma je zapravo djelovanje s kojim mi odobravamo, s kojim mi stvaramo pravila. Ako ja psujem nju, ja s tim govorim da je psovanje ok, jer ja to radim. I to automatski znači da je u redu da ona psuje mene. Jeste li ikad svjedočili očitom licemjerju? Neko se dere na vas i onda se vi zaderete na tu osobu i ta osoba kaže, nemoj se derati na mene. What the hell? I onda ti kažeš, ti se dereš na mene.
Koji je odgovor? Nije istina. Onda ti kažeš, pa nije istina da se ja na tebe deram. I gdje smo onda? To je ono tipičan konflikt, gdje se ne može postići nikakav dogovor. Svako vuče na svoju stranu. Tako kad mi živimo kako mi hoćemo, kada služimo samo svoje interese, ja, mi postojimo, to je činjenica. Mi postojimo, naše postojanje je realno. I stoga nije u redu da ne služimo svoje interese. Jer onda negiramo svoje postojanje. Zanemarujemo ga, umanjujemo. To nije u redu, naše postojanje je važno. I trebamo uzeti u obzir svoje interese, trebamo raditi sa svoje interese. No, međutim, moramo uzeti u obzir da nismo sami u ovom svijetu. I da ako ja radim samo za svoj interes, druga osoba će, dajemo pravo drugim ljudima da ti radi za svoj interes. I onda, moj interes je da prodajem nakit. Interes lopova je da mi ukrade taj nakit. Ili što, svi ćemo prodavati nakit? Ne, svako će se baviti različitim stvarima. Ja, će neki ljudi biti lopovi? Naivna osoba će reći, ne, neće niko biti lopov. Ne, neki ljudi će htjeti krasti. Neki ljudi će odabrati biti lijeni. Neki ljudi će odabrati raditi jako puno, stvarati stvari. A neko će doći i reći, o, vidi kako je ona napravila lijepe kipove i, ovaj, i vaze i čaše i lijep nakit, lijepo odjeću je iskrojila. Ja to ne znam raditi, a treba mi. Ona ima dovoljno toga. I maznem fino sebi. Zašto mi kradeš? Zašto mi smetaš tu na putu? Zašto sada kosiš travu dok ja pokušavam spavati? Jel imamo pravo koristiti kosilicu za travu? Imamo, ali tako? Jel imamo pravo na svoj mir? Imamo, ali tako, po zakonu? Kako? Znači, kako ćemo to dvoje spojiti? Uspravilo. Ja, uspravilo, da. Dogovor. Ha? Dogovor. Po dogovoru. Da mu ja kažem, ja sada spavam, nemoj kositi travu. A on kaže, ja mogu samo sada kositi travu. Ti spavaj kasnije. Ne mogu, moram sada, imam određeno vremena za odmaranje, imam posao takav. Neki ljudi vole voziti aute, motore. Neki ljudi vole svoj mir. I to znači dok on vozi motor, ti nemaš imati svoj mir. Tu dolazi do konflikta. Svako slijedi svoj put. Jel? Ja hoću ovo, ja hoću ono. Nema stvarno dogovora. To je sebično djelovanje. Mi živimo u civilizaciji koja je zasnovana na individualizmu, na sebičnom individualizmu. A kolektiv je sazdan od sebičnih individua. Mi živimo u kolektivu, ali živimo na način da izluđujemo jedan drugoga, da smetamo jedan drugome. Svako radi što ga je volja. Oblačimo se kako nas je volja, razgovaramo kako nas je volja, slušamo i sviramo glazbu koja nas je volja, jedemo što nas je volja, kad nas je volja, kako nas je volja, s kim nas je volja. Naše aktivnosti nisu koncentrirane oko jedne točke, već mi sami sebe stavljamo kao centar, početak, egocentričan. Kao što imamo tu teoriju da se sunčev sustav vrti oko sunca, imamo teoriju da se sve vrti oko zemlje, heliocentrično, geocentrično, egocentrično. I vidimo, u takvom društvu, kada svako služi samo svoje privremene interese, danas radim ovo jer mi to odgovara, neću svaki dan kositi travu, kosim travu kad meni odgovara, kad meni to treba. Sutra ću raditi nešto drugo. Nepropisno se parkiramo kad je nama frka. Kritiziramo nekoga ko se nepropisno parkira, onda kad smo se mi propisno parkirali, vidio ovo kretena gdje se, to ćemo reći kad smo se mi lijepo parkirali, onda vidimo neko ko se nepropisno, vidio ovo gdje se parkirao. A vozači znaju koliko puta smo se nepropisno parkirali, jer nam je bila frka. I da drugi ljudi znaju koja nam je frka, ne bi nam zamjerili to. Zašto onda ti zamjeraš drugom? Gle budale gdje se parkirao. To je zapravo, još mi slijedimo donekle
neka pravila. Ne možeš kositi travu nakon 10 sati na večer. Ne bi trebalo, jel? Sad ako se ljudi drže toga, barem na to možeš računati. A kad bi bilo, nema zakona, nema policije, nek svako radi što god ga je volja. Kad ga je volja, s kim ga je volja, gdje ga je volja. Što bi to bilo? Jel bi onda, da li bi se ljudi onda bolje ponašali ili gore? Što bi mislite? Gore. Gore? Zar ne bi ljudi mislili, ok, nema policije, niko nas sad ne gleda, ajmo sad se ponašati fino, jel da, da svima bude bolje. Ne zato što su ljudi zločesti i namjerno to žele raditi, nego konačno imaju slobodu raditi ono što ih je volja. Znači, uživati u životu je moguće jedino ako to radimo kad je nas volja, gdje je nas volja, s kim je nas volja i na način na koji je nas volja. Neka bude volja moja. Tek onda je život super. Znači, ako ja kad se vratim s posla, ja volim glazbu do kraja, jer onda to me opušta, a ne moram na slušalice, nije to to. Znači, ako ću slijediti kućni red, ne mogu nikad raditi ono što je mene volja. Kako mogu biti sretan ako ne mogu nikad raditi ono što je mene volja? Ali to što je tebe volja smeta druge ljude. Da, ali što je sa mnom? Što ja ne postojim? To isto ima svoju osnovu, jel? Ta filozofija. Što ja ne postojim, znači moje želje se kompletno treba ignorirati. Šta ćemo s tim? Ako ćemo gledati na kolektiv, onda moramo biti kao roboti. Svi iste uniforme, svi isto ponašanje, svi u isto vrijeme, svi na isti način. Onda imamo, šta je to? Kina. To je Kina, da. To je totalitarizam. Niko ne može ostvariti stvarno nikakvu sreću osim one koja je propisana od strane nametnutog autoriteta. To je totalitarizam. To je režim koji donosi, u konačnici ljudi puknu. Dođe do sukoba velikih, dođe do jako velike patnje. Jedini način da se to postigne je kroz prisilu. Drugi način da se to postigne je kroz edukaciju. Ako naučimo, na primjer, Kim Jong-un je propisao samo ove frizure se mogu nositi. Ali to je on propisao, on nije savršen. I meni se njegov stil ne sviđa. Ne odgovara mi. Nemam kosu za to. Izgledam kao idiot. Ne čini me sretnim. Zašto on? Zašto po tebi treba biti? Ja mislim, Ana misli da svi trebaju ići na spavanje u 8.30 na večer. Ja mislim da bi do ponoći svi trebali. Ali zašto ti? Nisi savršen. Kako mi uvijek gledamo na svijet? Po sebi. Mi mjerimo sve po sebi, uspoređujemo sve sa sobom. Pogledaj kako se ona obukla. Ja tako nešto nikad ne bi. Znači, jedino ću ići osuđivati, kritizirati ili komentirati ako usporedim sa sobom. Ako ne uspoređujem sa sobom, nemam što za reći. Ti si ti. Radiš kako je tebe volja. To se tebi očito sviđa. Ne bi obukla to ili takvu frizuru ili takvu šminku ili takvog partnera ili takav posao da ti to ne odgovara. Ali ako ćemo ići na taj način da pustimo svakog da radi kako ga je volja, onda ćemo kompletno i uvijek u svakom momentu smetati jedan drugome. Uvijek će biti jedna osoba koja će nam zagorčavati život. Koliko ih je potrebno? Jedna osoba. Koja je malo nagluha i mora stalno televiziju do kraja i glazbu do kraja i mi po cijele dane moramo to slušati. Da bi on dobio ono što želi. Ili ono. A meni se ti sviđa tvoj muž. To mi je najljepši muškarac, to reče neka žena. Najljepši muškarac kojeg sam vidio. I ja ću pokušati da isto
dobiti za sebe. Ja ću mu ponuditi, ja imam više para nego ti, ja ću mu dati više seksa, ja ću mu dati ovo ono i sad si ti cijelo vrijeme u tiskobi. Neki lopov će reći, čuo sam da imaš puno para, ja ću jednog dana upasti u tvoj stan. Nema policije, nema... kako ste da... primjene zakona. Na silu. Nema prijetnje nikakve. Mi doslovno živimo u paklu. To je onda pakao. Gdje vlada jednostavno zakon jačega. Zakon rulje. Zakon sile. Onda imamo one scene koje iz Mad Maxa, jeste, obješanje Maxa, se sjećate iz 80. Mm-hmm. Posebno drugi dio, ono, kad je distopija nestalo goriva i samo oni koji se znaju snaći, znači ono, thugs, kako, sileđije, vladaju. Sileđije, nasilnici, a ovi ostali se moraju skrivati po rupama dok ih ne nađu i ne pojedu. A to je problem, jer će uvijek biti neko ko se pojavi koji je jači od nas. I ako je to jedini zakon, onda znamo jednog dana, nema pregovora, samo će mi doletiti nešto u glavu. I gotovo. I to je pakao, onda cijelo vrijeme živimo u konstantnoj i maksimalnoj tiskobi. E sad, ok, ako neće biti onda po našemu, po čijem će biti? I to je problem kad se onda čovjek nametne. Neko će ti se nametnuti. Doće susjed i reći će, ili vlasnik stana, i reći će, bit će kako ja kažem, inače letiš van. Da mi imat svoj stan ili kuću, zašto? Da mi se niko ne nameće. Tendencija zbog toga što kad čovjek nameće svoja pravila, čovjek uvijek ispašta. I stoga je naša tendencija da bude po mome. Ali to onda znači odvajanje jedan od druga. Ti živi kako ti hoćeš, ja živi kako ja hoću. Rastave braka, neprijateljstva, odvajanje od obitelji, odbacivanje prijateljstava, prevare kod biznisa. Meni se ne sviđa kako ti radiš, ja ne želim biti pod tvojom tiranijom i stoga ja se odvajam od tebe. I onda ja ću raditi kako je mene volja. Pa makar to bilo krivo. I to je svijet u kojem živimo, zar ne? Bojimo se tuđe tiranije. I s pravom, zato što su ljudi... Kad mi namećemo svoja pravila, onda smo tirani. Zašto? Zato što se naše pravila mijenjaju u skladu sa našim emocijama. Sa našim stanjem svijesti. Dok sam mlad, pravilo je bilo da se pušta glasna glazba. Sad kad već imam 50 godina, sad je pravilo da bude tiha glazba. I onda ljudi... Ili danas mi je tako, jer slavim rođendan, sutra me boli glava od pijanstva, hoću da svi ugase sve televizore i sve aparate, tako da se ja mogu... I onda imamo tiranije. Ne možeš na ništa računati. Ne znaš kada kršiš zakon. U ovoj državi ti ne znaš kada stvarno kršiš zakon zato što ga ti ne interpretiraš. To je tiranija, demokracija. Pravna država znači tiranija. Jer su zakoni jasni samo onima koji ih stvaraju i onima koji sucima, advokatima, recimo, onima koji legalno smiju interpretirati taj zakon. I onaj koji ga bolje interpretira, taj pobjeđuje. Zato je zakon pisan ne kolokvijalnim jezikom, nego posebnim jezikom, kojim riječi mogu imati više značenja. Tako da ga ljudi mogu manipulirati na taj način, da imaju kontrolu. Narod ne smije razumjeti zakone. Ne smije. To se u pravnoj državi ne smije dopustiti. Zakon, narod ne smije razumjeti kako zakon funkcionira. Jel će ga inače primjenjivati? U svoj korist.
I zbog toga se religija nametala uvijek ljudima, tako da ne bi čovjek. Nažalost, predstavnici religije su također ljudi. I možemo znati kad je religija zapravo demonska, tiranijska. Kada ljudi kažu, samo ja smijem interpretirati ono što Bog kaže. Ti ne smiješ, ti to ne razumiješ, ja razumijem. Onda imaš istu stvar kao i, to je isto što i ateizam. Ona sekularna država, pravna država. Samo ja razumijem Bože, samo se meni Bog razotkriva. To možemo vidjeti u abrahamskim religijama. Od kad je zapravo, od kad su postale institucionalizirane, znači od kad je organizirana religija, čelnici tih institucija tvrde da samo oni smiju interpretirati ko si ti, da tumačiš ti. Radit ćeš ono što ti ja kažem, ne ono što ti Bog kaže. Sudac će reći, takav je zakon. Ne, to je, tako ti interpretiraš. U principu sebe stavljaš u poziciju kad god si ti sudac. Da zapravo, posebno kod nas, nema presedana. Znate što je presedan? Nešto što je neki sudac prije dosudio. Ovaj sudac isto mora po tom principu presuditi ako se zadovoljavaju isti uvjeti, ista presuda mora biti. Kod nas nema presedana, to znači svaki sudac, na svakom suđenju je Bog. To je tipično šudranski. Znači, kad manje inteligentni ljudi vladaju, onda svako od njih želi biti Bog. Zato što su zapravo niskoklasni ljudi i ne osjećaju stvarno povezanost sa Bogom i ne osjećaju nikakvu moć. I onda je žele vježbati na bespomoćnim ljudima. Žele je upražnjavati na bespomoćnim narodima. I nalaze veliko zadovoljstvo u tome. Moćna osoba ne nalazi zadovoljstvo u tome da sprovodi svoju moć. Zato što je već ima. Ona je već osjeća, zna da je ima. Osoba koja nema moć, kao recimo siromašni ljudi kad se dočepaju para, šta onda idu raditi? Idu trošiti na okolo koluđenca. Razbacuju se sa novcima ili žele pokazati kako. Bogataš nema potrebu za to. Na njemu ili njoj se to vidi. Nema potrebu. Zapravo vidimo imućni ljudi paze na svoje novce. To je u Americi inače Židovi to znaju reći. Zašto su bogati ljudi bogati? Zato što su štedljivi. Najlakše je potrošiti novce. Najteže se obuzdati. Imaš jednog Mercedesa, imaš jednog Porsche, to ćeš još više kupovati. Što će ti još? Samo kupi ono što ti treba. Kupi kvalitetno, ali ono što ti treba. Nemoj se razbacivati samo da bi pokazivati za tren, će ti sve to nastaviti. Čim kupiš nešto, to nešto izgubi svoju vrijednost. Osim zemlje, možda nekretnina, mada i to može. Ostari izgubi vrijednost ili je tržište se promijeni, tako da... Ovisiti o milosti i nemilosti čovjeka je velika patnja, uzrok velike tjeskobe. Žena se boji predat mužu danas, muž se boji predat ženi za cijeli život. Što ako? Nemamo ni u koga povjerenje. Iz toga mi smo, tehnički govoreći, mi smo ateisti na taj način. Ne... Teizam znači staviti Boga u centar. Egoizam znači staviti sebe u centar. Jer nikome drugome ne vjerujem. Zašto bi mi stavili sebe u centar ako vjerujemo drugoj osobi? To je kao da neko nas vozi, evo doma ga mene vozi danas i ja svako toliko njen volan grabim. Koči. I onda stišem mi nogu da koči. Što, gdje će to završiti? Sabraću na nesreću. I zato bi religija trebala biti, odnosno prava duhovnost, religare, znači ponovno povezati sa Bogom. Prava religija bi trebala biti nešto oko čega se ljudi okreću. Centar oko kojeg se mi okrećemo. Tako da niti jedan čovjek nije gospodar stvarno.
svi smo samo sluge. Postoji samo jedan gospodar i taj gospodar zaslužuje tu poziciju. Znači, mi moramo vidjeti sa sobom, da li ja vjerujem da postoji svevišnji gospodin, vlasnik svega što postoji, izvor svega što postoji, pravi kontrolor, izvor, kontrolor, gospodar i konačni vlasnik, uživatelj ove kreacije i nas samih. Ako to prihvatimo, na putu smo prema pravoj religiji, odnosno teizmu. Ako, ali onda moramo prestati sebe vidjeti kao centar svog života. Onda nam je cilj povezanost, a ne odvojenost. Odvojenost je uvijek tu iz straha, od eksploatacije, od tiranije. Od toga da se moje želje i moji interesi neće zadovoljiti. I zato se bojimo predat Bogu. Jer mislimo, on će mi napraviti isto što je moj bivši muž, moja bivša žena, moj otac, moji učitelji, moj šef na poslu. Ja ću trčati lijevo desno, zadovoljavati sve njihove prohtjeve, na kraju ću biti odbačen i smijan. Moja egzistencija ugrožena, moje želje neispunjene, bit ću frustriran, zanemaren. Radije ću biti sam. A biti usamljen. Da li je moguće sam sebi ispuniti svoje želje? No, što naše želje uključuju druge ljude. Stoga mi smo prisiljeni. U tom strahu i samo nametnuto je. Znači, sami sebi nametnemo neku samoću, odvojenost, a idemo se povezivati s drugim ljudima. To je kao da kupujemo proizvode za koje znamo da su otrovani. A nemamo šta drugo. Onda idemo i onda gledamo koji ću otrov kupiti. Zamislite tu. Kao da idemo, kao da živimo samo iz konzuma. Da jedemo samo što je na policama. I znamo da je sve zagađeno i onda idemo kupovati. Koja koma. Moramo naučiti vjerovati Krišni. Moramo naučiti vjerovati njemu kao svom gospodaru. Gospodaru, moramo razumjeti pravilno tu riječ. Što je, ko je gospodar? Gospodar je ona osoba koju mi dobrovoljno služimo. Robovlasnik je osoba koja nas prisiljava da ga služimo. Gospodar nije neko ko nam se nameće. Gospodar je neko koga mi odabiremo. Kako se u engleskoj zvali gospodari? My lord. Lord. My lord. Znači, osoba bi prišla, molim te, prihvati me u tvoju službu. Meni bi bila čast da te služim. Ti si tako časna, velika i plemenita osoba. Želim biti dio tvoje misije. Nije lord onaj koji je cijeli dan u kafiću i igra karte. To nije lord. Takva osoba gubi titulu. Svi ga ismijavaju. Kako si ti to lord? Gdje ti je misija u životu? Lordovi su obično bili ljudi koji su imali, znači, veliku, visoku edukaciju, moćan trening, znači bili su snažni, bili su vješti, bili su hrabri, znali su štititi svoje sluge, svoje štićenike. Mi kad idemo raditi za firmu, mi smo sluga, zar ne? Današnje ime za slugu je radnik, današnje ime za gospodara je šef. Što znači šef? Chief. Što znači chief? Glavni. Kapo. Glava, onaj koji je glavni i mi služimo tu osobu. Stoga samo prebacimo, a ok, budi radnik Krišna, da eto, ako ti to. Djelatnik. Zaposlenik u njegovoj firmi. All right, ista stvar. Kakav je Krišna šef? E, to je sada, to je bit duhovnog života. Da ga upoznamo. Kako znamo kakav je neko šef? Kako to saznamo? Ajmo, djelatnici. Od drugih djelatnika. A, od drugih djelatnika? Prema odnosu, prema svojim podređenima. Prema svojim podređenima. Koji je najbolji način? To je najbolji način? Kako ćeš to znati? Kakav je odnos? Moraš mu biti podređen. Užiš? Ne možeš razgovarati sa, šta ako je radnik loš? I on kaže, ja imam odvratnog šefa.
a on u stvari loš radnik, on te misliš, a loš šef, u stvari nije, nego je radnik loš, šef je dobar. Dobar šef će nagraditi i kazniti u skladu sa djelatnikom. Ako se on ponaša loše, kaznit će ga, to je dobar šef, a ne da ne kazni, odnosno nagradi loše djelovanje. Neko te seksualno maltretira na poslu i šef ne radi ništa. Za ono ko te maltretira, šef je dobar. Za tebe nije loš. Znači, moramo se dati u službu toj osobi, moramo se predati toj osobi. Reći, ja ću raditi za tebe. Vjerujem ti da ćeš mi dati plaću na kraju mjeseca. Vjerujem da ćeš mi osigurati pravilne, pravilno, vjerujem da ćeš se držati svog dogovora. Da imamo koji je dogovor. Kako znamo koji je dogovor? Pročitamo ugovor, je li tako? Ugovor o radu. Tvoj posao je to i to. Ovo su pravila i ja ću se ovoga držati. Evo moj potpis ovdje. Ti se moraš držati ovoga ovdje. Tvoj potpis je tu. I onda krenemo sa radnim odnosom, odnosno sa služenjem svog gospodara i onda vidimo kakav je prema nama. Je li kad prekršio ugovor? Nije. Je li ti uvijek isplatio plaću? Je. Je li su uvjeti kako je obećano? Je. Znači, dobar šef. Nemaš razloga ga napustiti. Nemaš objektivnih razloga. Možeš ako želiš. Sluga uvijek može reći, ja idem nekom drugom gospodaru. A onda drugi gospodar može reći, gdje si, koga si prije služio. Sad idemo u tim drevnim izrazima. Kojeg si gospodara, ko ti je prije bio gospodar? Taj. Ok. Zašto si došao meni? Pa, tako. Nemam nekih. Jel te on loše tretirao? Ne. Jel ti dao sve što ti treba? Da. Pa kako si ti onda sluga? Napuštaš dobrog gospodara, napustit ćeš i mene. Ne želim te. Ako je, a mi danas napustit ćemo i dobrog gospodara, ako mislimo da će nam ovaj drugi biti bolji. Čak i ako nema garancije, odo ja i dajem otkaz. To je jedan od simptoma doba kali. Gdje će djelatnik napustiti gospodara, šefa, čak i ako je dobar. Naprimjer, firma malo teže posluje, tržište je takvo. Ali i dalje to dobro tretira, ali kad jednostavno malo će morati smanjiti plaće neko vrijeme, čim firma stane na noge, opet idemo nazad na ono gdje smo bili. Ne. Ja idem tražiti posao koji će mi održati ono što ja hoću. Baš me briga za gospodara, čak i ako je dobar. To je loš sluga i taj loš sluga ne zaslužuje dobro gospodara. Gospodari danas, odnosno šefovi, isto tako. Malo firma uđe u probleme, otkaz, nema ono, ok, firma će malo lošije poslovati, morat ću prodati svog BMW-a i kupiti novog Opela umjesto novog BMW-a, morat ću se riješiti ovog trećeg stana kojeg imam. No, ja hoću kako ja hoću, vidite, to je egocentrizam. Niko nikog ne poštuje. Nema nikakve lojalnosti, niko na nikog ne može računati. To je pakao. I zato se razboljevamo od tih modernih bolesti, posebno tumori. Karcinomi, znači autoimune bolesti. Jer se ne možemo ni na kog osloniti, a na sebe se ne možemo osloniti. Ajde, zagrli sam sebe. Osloni se na sebe. To znači deturati i pasti. Eto, to znači osloniti se na sebe. Možeš se osloniti na sebe, oslonac mora biti nešto drugo. Iz toga nije moguće upoznati Krišnu kao gospodara ako ga ne prihvatimo kao gospodara. Ali tu ima isto i fora. Ako se ne sviđa Krišna kao gospodar, napusti ga. Traži nekog drugog gospodara onda. Budi sam sebi gospodar. Ako ti je tako bolje. Ako uvidiš da sam Bog ili ne postoji, ili je loš gospodar, ko ti brani? Ne može te on prisiliti, jer onda nije Bog. Ako te Bog prisiljava, znači da se on nečega boji. Bog ništa ne radi na silu. Samo ljudi koji nemaju moć rade nešto na silu. Forsiraju. Ljudi koji ne znaju kako nešto napraviti rade to na silu. Jel? Ste kad probali konzervu otvoriti? Treba samo krenuti napako, kucnuti je dobro i otvori se. A ovako na silu radiš zato što ne znaš. Ako Krišna ima svo znanje, on je izvor znanja. Ne da on ima znanje,
On je izvor znanja. On je znanje. Stoga on zna najbolje, znači idemo logikom, ako je Krišna, ako je Bog izvor sveg znanja, ako je on svo znanje, onda on najbolje zna kako ću ja postići idealnu sreću za sebe. Kako će se moji interesi ostvariti bez da dođu u sukob sa drugima. Jer čim dođu u sukob sa drugima, gotovo je, poništavaju se moji interesi. Tako ja želim biti sretan, ali da niko drugi nije nesretan zbog toga. Jer ja puštam glasnu glazbu i onda mi dođe susjeda, kuca na vrata, glasan si mi previše, smetaš mi, gore ne mogu spavat. Sad to meni kvari moje zadovoljstvo, bilo bolje da nije ništa rekla i da svi uživaju u mom uživanju. Kako ja lijepo sprovodim svoju volju. Vidite svi kako ja lijepo sprovodim svoju volju. Šta hoćete? Divite mi se. Ne želim da me ljudi sputavaju u tome. I da mi kvare zadovoljstvo. Želim da mi se dive. Neka, bravo, parkirao si svog Mercedesa na zebri. Baš sto, tako treba. Pršut na čelu? Da, to je dobra moda. Tako se to radi. Pravi ljudi to radi. Čim neko kaže, ono budalo jedna pogleda na što ličiš. Eto, pokvario sam mu zadovoljstvo. Koja je onda korist na taj način djelovati kad će prije ili kasnije? Prije nego kasnije. Doći neko i rekli, šta ste obukla na sebe? Pogledaj na što već, kakav ti je to muž? Samo takav auto voziš? Kako to voziš? Kako to hodaš? Neko će nam samo komentarom, čim nemamo kontrolu, će nam pokvariti naše zadovoljstvo. Bijesna utrka za sebičnim ostvarenjima u materijalnom svijetu uvijek završava u provaliji. Tako da, ako svi slijedimo upute savršenog, znači Krišna će ispuniti njoj želje, i meni želje, bez da se naše želje sukobljavaju. Ali to će Krišna napraviti, ne ona, ne ja. Ja znam da želim biti sretan, ali jako je važno shvatiti koja je naša želja. Moja želja nije da mi ona bude žena, ili da ona radi za mene, ili da mi se ona nasmiješi, ili da mi ona kaže nešto lijepo, ili da me on vozi u naokolo i sl. Ne, naša želja da budemo sretni. A ovo što mi izražavamo kako želimo biti sretni, to se zovu materialističke, egocentrične želje. Od toga Krišna traži od nas da odustanemo. Od toga. Da mi njemu propovijedamo što je dobro za nas. Ali ja sam htio ovo. Onda Krišna, ha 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 ha. Nasmi Krišnu tako da mu ispričaš što će tebe učiniti sretnim. Na Krišna, ah, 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 ah. Kao malo dijete, kada kaže, ja bi bio najsretniji, ja kad sam bio mali, to ste vjerojatno čuli tu priču, ja sam smatrao da izvor moje sreće leži u tome da plivam u bazenu Eurokrema. Kad bi to imao, to je to. To je to. Ja sam zamišljao da bi ja gutao to. I da bi svaki onaj gutlja Eurokrema, da bi bilo veća i veća ekstaza. Jer ako je malo toliko dobro, onda je puno još bolje. Little is good, more must be better, kaže Englezi. No. I onda alkoholizam. Narkomanija, pretilost, bolesti razne, nasilje. Moja žena voli kad je jako stisnem. I stoga sam stisnio najjače i pukla je kiču. I sad se žali. Pa rekla si da voliš švrt zagalje. To su naša logika.
Zašto? Zato što ne znamo i ne možemo i nikad nećemo moći predvidjeti sve naše, sve posljedice naše aktivnosti. Niti razumjeti zašto se neke stvari dogodile u prošlosti. Ista stvar. Zato što ne znamo budućnost, budućnost uvijek postane prošlost, pošto ne poznajemo budućnost. A koliko treba budućnosti da prođe, da prođe u prošlost? Jedan tren. E tu je gotovo, e tu je gotovo, e tu je gotovo. Koji je trenutak? Ovaj trenutak. Ovaj. Ne možemo ga uopće uhvatiti. Iz toga ne možemo ga ni shvatiti. Zato smo rekli, sadašnji trenutak nije ono što se događa oko nas, nego način na koji ga mi doživljavamo. Srećom pa je to sadašnji trenutak, znači nikad ne bi mogli ga uhvatiti i boraviti u njemu. I sad, što znači služenje Krišne? Što znači služenje Boga? Što znači služenje nekoga? To znači činiti, djelovati na način na koji nam ta osoba kaže. Srećom, Krišna je osoba, to nije slijepi zakon. Na svakom, da li na svakom crvenom moramo stati? Ne. Ako ti je život u opasnosti, gas. Ok? Voziš nekoga ko krvari, ne moraš stati na to crveno. Možeš prikočiti, ali ako nema opasnosti, nastavi dalje. Kasnije objasni to policiji, plati kaznu, spasi osobu. Jer ako se slijepo toga držimo, crveno svjetlo će nam u većini slučajeva zaštiti život, ali u tom jednom slučaju će nam skratiti život, uništiti naš život. Da se slažemo s tim? Uh-huh. Tako da, tako je sa svim zakonima. Slijepim zakonima. Krišna nije slijep, on je osoba. Ali on je savršena osoba. Mi možemo, recimo, ako služimo našeg duhovnog učitelja koji je u kontaktu sa Krišnom, vidjet ćemo kako njegove instrukcije, ako nam je on centar, da automatski nam život postaje bolji. I svim učenicima tog učitelja život postane bolji zato što ne slijede više sebe, nek slijede njega, njegovu misiju, pod uvjetom da je njegova misija povezana sa misijom njegovog duhovnog učitelja i tako dalje. Tek onda možemo vidjeti stvarno. Ne bi nikad pretpostavio što će se dogoditi ako ovo radim, ako ono radim. Kad mi je učitelj rekao da radim to, to i to, ja sam mislio, pa kud baš to, to nije moja želja. To nije ono što sam ja planirao. To nije moj džir, moj stil. To nije baš bilo u mom planu. I onda kad naučimo stavljati svoje planove u drugi plan, možda to što ti planiraš, Krišna kaže, ja, ok. Ideja je u skladu sa mojom željom. Dozvolit ću ti da se ispuni. Ali što ako nije, kako ćemo to uopće znati? Tako da čujemo Krišnin plan. Znači, ako učite, znamo kako priča Krišna. Krišna kaže, tad vidi paripratena, pariprašnjena sevaja. Samo priđi duhovnom učitelju. Znači, mom vjerodostojnom predstavniku. Postavljaj mu, ponizno mu postavlja pitanja i služi ga. Samo spoznata osoba će ti razotkriti istinu, jer ju je vidjela. Upadek šantite je gjanom, gjanina statva daršina. Ali to je teško, jer onda šta je s mojim planovima? Tvoji planovi će te odvesti u patnju. Ne vjeruješ? Provedi još ovaj život ispunjavajući svoje želje. Pa onda na samrtnoj postelji zaključi. Ja on nisam trebao. Život bi mi bio vjerojatno bolje da sam slušao pametnijeg od sebe. I to je super vijest, jer ne moramo nikoga u ovom svijetu slijediti. Nikoga iz ovog svijeta. Samo iz onog svijeta. I sad je samo cilj naš da nađemo osobu koja nije od ovog svijeta, koja ne sudjeluje uopće u ovom svijetu. Kako osoba ne sudjeluje u ovom svijetu? Tako da prihvati misiju svog duhovnog učitelja i tako do Krišne. Kako znamo da je cijeli taj lanac povezan sa Krišnom? Pa piše u Vedama. A kako znamo da su Vede od Boga? Kako znamo da su Vede od Boga? Ili neki sveti spis? Piše u Vedama, da. Zato što kaže ovaj ili onaj? No, u konačnici ne.
Što nam u konačnici ostaje? Naše vlastito iskustvo. Naša vlastita praksa. Krišna, Krišna upravo to kaže u tom stihu. Postavljamo pitanje i služi ga. Ne ćeš vidjeti. Samo spoznata osoba će ti razotkriti istinu. A kako znam da je nešto istina? Kako znam da mi je ona razotkrivena? Kako znam? Naša svjesnost je podešena da kad dobijemo pravo znanje, rezultat pravog znanja je sreća. Sreća. Kakva sreća? Vječna. Transcendentalna sreća. Što znači transcendentalna? Iznad guna. Iznad guna. Što to znači? Još malo objašnjenja. Materijalne dodiruje. Ok, šta to znači? Ne može sam tako nestati. Ne može nam niko izvana promijeniti. I ništa izvana nam ne može utjecati na tu sreću. Uvijek je tu. Dogod je transcendentalna, dogod je vezana za transcendenciju, znači dogod je vezana za izvršenje, a, možemo reći naredbe, jel? To su naredbe, ali ako ih ne moramo slijediti, onda nisu naredbe stvarno, nego savjeti. Ali ako ih mi prihvatimo kao, ako mi prihvatimo učitelja kao gospodara, onda kažemo sve što on kaže je naredba. Kao kad odemo u vojsku. Dok ne odemo u vojsku, ne moramo slušati pukovnika. Pukovnik doslovno nema nikakvu moć nad nama. General, nikakvu moć nad nama. Može doći general sada, kako god da se zove, doći u moj dom i reći ja sam general, moraš napraviti to i to. Samo zatvorim vrata u facu i zakon mi ništa ne može. Ali ako ja dođem u vojsku sam si pristao na to, sad ti zakon itekako može. I opet nisam prisiljen. I kad sam prisiljen, nisam prisiljen. Jer sam to sam odabrao. Znači, predat se duhovnom učitelju znači prihvatiti njega kao svog gospodara. Kao ako potpišemo ugovor da ćemo godinu dana raditi u određenoj firmi. I onda kad nije našto promijenio sam mišljenje. Ok, sad na sud. I prisilno ćeš se vratiti nazad ili ćeš platiti kaznu. Jer ovi su računali na tebe. Sad su oni u gubitku i taj gubitak ćeš i nadoknaditi. Da nema mrdanja. Ako nećeš potpisati ugovor, šta onda? Ma ni on tebi nije dužan, možete otpustiti sljedećeg tjedna. Evo te radi s tjedan dana, evo ti za tjedan dana i vozi. Ali ja sam već digao kredit za stan. A, vidiš. Ako želiš računati na nešto, moraš i ti dati. Moraju drugi računati na tebe. Želiš računati na nekog? Mora i drugi računati na tebe. Želiš računati na Krišnu? Mora Krišna računati na tebe. Računajte na nas. Ja, moramo to doći Krišna i reći, ok, od danas možeš računati na mene. Ja ću napraviti ono što tvoj predstavnik, kojeg sam ja odabrao. Ako odabereš krivu osobu, pokazat će se to vremenom, ali dok se ne pokaže, ima da slijediš. Inače, nema lojalnosti, nema jednostavno Krišna, onda gledaj, šta, računam. Ne računam ja na tebe, ne moraš, nema niti na mene. Biće ti onda kako ti karma da. I onda imamo iskustva koja ne znamo da li su spiritualna, da li mi Bog hoće nešto s njima reći, jel trebam to slijediti ovaj znak, ili je to iluzija, ili ovo sad. Onda svaki muškarac koji ti namigne može, o, Krišna mi nešto hoće reći, jup, za iluziju. Svaka žena koja mi se svidi kaže, to mi Krišna kroz srce govori. Ne. Ako nisi u njegovoj službi, nije ni on u tvojoj. Zašto moramo slijediti Krišnu? Radi našeg vlastitog sebičnog interesa. Uprotivno, naš interes se neće ostvariti. Bićemo iskorišteni od strane jačih, moćnijih, pametnijih, onih koji imaju bolju karmu. Pojavila se žena koja je ljepša i otela ti muža. I on te ostavio sa jednim djetetom, jer više od jednog djeteta ne možeš imati. A on će li ona će mu dati petero djece. I sad ti stradavaš cijeli život zbog toga. I tvoje djete. Da smo tako ko život. Tako životinje žive. Zakon jače. Ako želimo biti zaštićeni, to je u našem interesu, da smo zaštićeni. Krišna obećava, onaj ko mi se preda na taj način, koji nema drugog utočišta osim mene,
koji je kompletno ono, Krišna, bez tebe ja sam gotov. Sad me ili ti zaštiti ili sam gotov. Kada Krišna, tako naša djeca kad nas gledaju, a mama, i mi znamo, nema, on nema koga drugog nego mene. I automatski se u srcu javlja roditeljski nagon za zaštitom. Za davanjem utočišta, pa makar mene to koštalo. I znam da će me koštati. Nemam svoju intimu, nemam svoju slobodu. Ali ovo živo biće nema koga nego mene. I to automatski se javlja roditeljski nagon za zaštitom. Odakle nam to? Od Krišne. Tako Krišna djeluje. A to moramo isprobati. Kad jednom se uvjerim, kad se uvjerim jedno stotinjak puta da je to tako, onda... Kako se uvjeravamo sve više i više, više se predajemo. Možda prvi put kada otac baci dijete onako u zrak, dijete će on se uplašiti. Ali kad to napravi već 1000 puta, onda, tata, baci me, jedva čeka. Iako dijete ne računa, ali šta ako me jednom promaši i ja padnem dijete, nema te sumnje. Predaje se skroz i ako se to dogodi, ali ništa, onda pada na pod. I jednom kad osjetimo tu podršku Krišne, taj oslonac, sve naše želje se zapravo ispunjavaju. Jer onda dostižemo pravi mir. A to je naša prava želja, da imamo mir, da smo sigurni. Zašto želimo novce? Zašto želimo ljubav? Zašto želimo podršku drugih? Zato što nam to nedostaje. Ali kad bi to imali od Krišne, ne bi tražili od drugih. Naše su želje već ispunjene. I onda muž i žena mogu 10.000 godina biti u braku. Jer niko od nikog ne traži ispunjenje želja. Kad ga već nađu to od Boga. Onda s bilo kim možemo biti u super odnosu. Zato što ne tražimo ništa jedan od drugoga. Znači, ja imam oslonac na Krišni, ja oslonim se osloni na mene, zato što nemam osjećaj da se oslanjaš na mene, nego preko mene, na Krišnu. Ja sam naslonjen, osloni se i ti na mene. Ja imam hrpu para, evo, ja plaćam večeru. Nije problem, ne osjećam da gubim nešto. Ako žena kaže mužu, ali budi mi oslonac, a muškarac kaže, a budi ti meni. Meni sad treba, ali meni sad treba, gotovo. To je u našem interesu da se oslonimo na Krišnu. A to jedino možemo ako ga služimo kao svog gospodara. To trebamo naučiti kako se to radi. To ne ide odmah. U jednom momentu ćemo se predati. Ali dok ne dođemo do tog momenta, nepovjerenje cijelo vrijeme. Tjeskoba. Nesigurnost. Tako... Tek tada dobivamo stvarno spoznato znanje. Sve ono što smo učili do sada i slušali, klikne. Da, to znači to. Sve ono što sam slušao sad ima smisla, sad mi je jasno. Ok, sad ću ono, that's it, to je to, nema više nazad. I to je najlakše raditi u društvu onih koji su već predani Bogu, koji već ovise cijelo vrijeme. Bog, možemo vidjeti na njihovom primjeru. Jel ti kad Krišna izda? Nikad ni približno. Ja sam mislio, joj kako ću sada, i onda se sve odvije kako treba. Već mi auto sletilo u provaliju i mislio sam, o, znači to je to, Krišna je htio da padnem, i odjednom sam sletio na veliki zračni jastuk, ono, veličine planine, i nisam mogao vjerovati kako se ovo stvorilo tu. Aha, da, Krišna. Tako da bakta kad leti niz provaliju, ono, Hare Krišna, Hare Krišna, a što vrištite? Krišna je tu. To je potpuna predanost koja je zasnovana na brojnim iskustvima. Da bi imali iskustvo, moramo se dati u ta iskustva. Moramo se predati stjecanju iskustava. A dok god smo odvojeni, dok god imamo neku svoju sigurnost, nema stjecanja tih iskustava. Mi možemo tako životima imati lošu praksu i ne dogurati daleko. Tako, Krišna obećaje, znači ono što sam počeo reći. Onaj ko mi se na taj način preda u potpunosti, gledajući mene kao jedino utočište, jedino gospodara, ja dajem sve što mu treba i uzimam, sklanjam iz njegovog života sve što mu smeta.
I ponekad će Krišna skloniti nešto iz našeg života što mi mislimo, zašto sam sad to izgubio? Ali Krišna zna, evo, uskoro će doći situacija u kojoj će shvatiti zašto ti, zašto je bolje da sad to nemaš. Izbacio nas gazda iz super stana u centru gdje mi je sve bilo blizu i sve. I nakon dva mjeseca dođe potres i wow, čovječe, da sam ostao, da je bilo po mome, sad bi dobio cigle po glavi. A tu nema, ovako intelektualno znanje, samo govoriti o tome nije dovoljno. Nije dovoljno, potrebno je, ali nije dovoljno. A esencijalno je, ali nije dovoljno. Trebamo sami, privatno u svom životu. Niko nas ne može gurnuti u predaju. To moramo u srcu sami to odlučiti. Ok, neka bude volja tvoja. Što trebam raditi? Pitaj učitelj. A ko mi je učitelj? Da beri ga, priđi mu, postavlja pitanja. Kako ćemo odabrati pravog učitelja? To je isto predavanje koje možete naći na YouTube. Postavljamo mu pitanje, ako taj učitelj odgovori na sva naša relevantna pitanja, naravno, na način da mi je, ok, razumijem, shvaćam, slažem se, prihvaćam to kao istinu, to je, barem za sada. Imamo razne učitelje. Ali ako vidimo osobe i ne nađemo nikog boljeg oko nas, to je se osobi predaj. Krišna će kroz tu osobu djelovati na tebe. Mislim, Krišna zna kroz našu blesavu majku i oca nam ispaliti dobre poante ako ih znamo pravilno slušati. A kamoli ne kroz osobu koja je barem na očigled predana misiji. Koliko je takvih? Koliko poznaješ osoba koje su potpuno predane misiji? Barem onako kako ja vidim iz ovog kuta gledanja. Možda ću kasnije shvatiti da ta osoba nije dovoljno kvalificirana za mene. Ja, that's okay, to je u redu, to je u redu. Ali prvo trebaš doći do tog nivoa. Nadiži tu osobu onda. Slijedi je u potpunosti i nadiđi je. Nemoj iz svog kuta gledanja, nisi dovoljno dobar za mene. Ka? Jesi nadišao tu osobu, jesi bolje od te osobe, imaš više znanja, iskustva, predanosti. Ako nemaš, ta osoba je za tebe tvoj gospodar. Sigurno neće neko koji ima puno novaca ići služiti nekoga koji ima manje novaca. Znaš, ti bi trebao mene služiti, ja tebe mogu platiti. Eto zato, to je odgovor. Zašto to zato? Hvala lijepo, ima nekih pitanja? Znači, nije loše ako služimo, recimo krenemo služiti svog interesa, svjesni smo ono da je to jedino, evo, jedini spas, jel, nema drugog. Nema druge motivacije osim svog interesa. Ali ako taj interes nije u sukobu sa interesima drugih duša, onda je taj interes zapravo nesebičan. Ali moramo ga prvo kvalificirati. Daš aplikaciju. I onda je aplikacija odobrena, sad si ok. Dobila si dozvolu ispunjavati svoje želje na taj način. Uvijek će to biti naša želja. Zašto želimo ići na farm? Zato što ja želim biti sretan, želim živjeti u miru sa kvalitetnim ljudima. Na kvalitetnom mjestu. Ja. Ali ako je to ja, odobreno od strane Krišne, onda je to tvoje ja i njeno ja i njeno ja u centru. Znači, Krišninom centru i onda možeš gurati to jako kogod ti hoćeš. Recimo, moja sebična želja je da svi imaju ovo znanje. Boš si sebičan. Da. I dajem se za pravo da sebično ispunjavam svoju sebičnu želju. Zašto je mi je Krišna dao za pravo? Ja si dajem za pravo da na zelenom dam gas. Ali to ti je pravo već dano. Ne daš ga ti sebi, već ti je dano. Sad samo ti iskoristi to pravo. To je ta poanta. Stisni gas. Idi naprijed.
Tako isto, kad ti Krišna odobri kroz učitelja, da, to što radiš je dobro i to što želiš je dobro, ovo nije dobro, to odbaci, ovo je dobro, to slijedi. Znate što ćemo otkriti? Da je dosta naših želja zapravo okej. Da trebaju samo malo naštimavanja. One loše želje na početku odmah otpadnu. Mogu ja ipak ubijati životinje i služiti Krišnu? Mislim, to će postati pitanje osoba koja je prvi put došla na predavanje. Zato treba slušati od vjerodostojnog učitelja. Aha, znači, odmah ćemo shvatiti, aha, znači, ovo nije dobro, ovo nije dobro. To ćemo shvatiti samo da čitamo knjige i bez fizičkog učitelja. Aha, ovo nije dobro, ovo nije dobro. Postoje određeni principi koji su jasno navedeni. Nemoj ovo, nemoj jama, ni jama, jel? Ne ubij, ne kolji životinje, ne intoksiciraj se, nemaj seks van braka i ne kockaj se. All right. Prestao sam to raditi. Okay. Moja je želja da radim to, to i to. I učitelj kaže, je, yeah, very good. Čini to, ali pazi samo da činiš to na ovaj način. Mi ćemo to milimetar odmaka od onog izvornog što smo mi mislili. Mi ćemo sve, ja, ok, mogu tako. Mogu tako. A zašto baš moram tako? Zato što u protivnom, ako radiš tako i tako, imat ćeš te posljedice. O, ok, onda neću onako kako sam htio. A ja bi imao seks sa svojom ženom kako god ja hoću. A ako budeš to radio, onda će se dogoditi to, to i to i veza će vam otići korak. Pa ne želim. Ja sam mislio da ako imamo seks redovno, da će nam veza biti još bolje. Ispada da će otići pragu, ne želim. Ok, naštimat ću onda po tvome. Regulirat ću, regulator. Ali nek je on u rukama Krišne, da bude kako Krišna odlučuje. I to je onda služenje Krišne. Učini ono što želiš učiniti, učini kako Krišna kaže. I onda ga služiš. To je to. To nije tako teško. Ne, uopće ne. Uopće ne. Vidjet ćemo da Krišna tako zapravo malo traži od nas. Da je sramota. Sramota živa. Da unatoč tome mi želimo svoj milimetar pomaknuti. Pa makar nas koštalo ruke i bubrega i oči i svega. Ništa ne postižemo s tim što taj milimetar mi naštimamo. Ništa. Samo onaj osjećaj po mome. Vidite, ovo sve što sam napravio, to sam sve ja po svome napravio. Niko mi nije ništa rekao. Štite, to svi ostali rade. To nije ništa posebno. Posebno je u potpunosti raditi po Božjem. To je ono što je posebno. To je ono što malo ljudi radi. Ako želimo biti posebni, slijedimo Boga. Ako želimo biti totalno neposebni, obični, standardni, sa tvorničke trake, radimo kako god nas je volje. To rade svi. Dobro. Zašto nam je onda toliko... zašto mi toliko teško, zašto nam je toliko teško zapravo prepustiti to sve Krišni, zašto mi želimo taj milimetar ono? Zašto mi želimo taj milimetar svoj? Zašto nam je teško prepustiti sve Krišni, koji je razlog? Zbog toga što smo do sada slijedili druge i bivali razočarani. Ako se sjeća što sam rekao. Nismo slijedili Krišnu, nego druge osobe u ovom svijetu. Majku, oca, učitelja, šefa, vladara nekog i nije bilo dobro. Pa što nema nikog drugog osim običnih ljudi za koje vidimo da nisu ništa bolji od mene. I ako jesu, ne toliko bolji da bi sad sve slijedio što oni kažu. Onda se odlučujemo, ne šta, pustiti tu priču, to je prevelik rizik, ja ću radije slijediti sebe. I onda se naviknemo na to, navika postane drugo ja, druga priroda, od toga se sastoji naš ego i onda preko, ono, ego je teško promijeniti, onda imaš osjećaj da ideš protiv sebe. Kao da štetiš sebi ako to radiš. To je osjećaj kad idemo slijediti Boga na početku. A šta ako ovo, a šta ako ono, na osnovu kojih iskustava? Kad si prije slijedio Boga, da možeš reći u Boga se ne isplati slijediti. Tako da imamo iskustvo slijediti čovjeka. Ne uspoređujemo to sa slijeđenjem Boga. Mi ne volimo kad nas drugi uspoređuju sa prošlim iskustvima, ali tako? A mene su sve žene prije prevarile, vjerojatno ćeš i ti iz toga, ti ne vjerujem ništa. Mi se osjećamo povrijeđeno onda. Pa nemoj, daj probaj pa ćeš vidjeti. Nemoj me tako tretirati. Nisam ja ti drugi. Tako i Krišna kaže, nisam ja jedan od vas tamo. Ja sam savršen. Dokaži si to. Pa ćeš vidjeti da se isplati. Ima smisla? Da.
A da li po tome ispada, ako smo imali više loših iskustava, da nam je onda zapravo to teže? Da, ako smo imali više loših iskustava je teže, ali svi smo imali beskonačno loših iskustava. Da. Svima nam je teško. Zato postoji proces, zato postoji proces za svakog od nas. S kojim ćemo steći pravilno iskustvo. I, ali pozitivno iskustvo je zato uvijek tisućama puta jače od negativnog. Pozitivno iskustvo je puno, puno jače. Zato ćemo, zato se trebamo opariti više puta da bi prestali vjerovati. A dovoljno je da nas osoba ne izigra par puta samo i već ono, zato što želimo vjerovati. Zato što želimo vjerovati. Tako je moguće izmanipulirati osobu. Znaš, posudim od tebe 100 kuna i vratim ti ih. Posudim onda 500 kuna, vratim ti. Posudim 1000 kuna, odmah ti ih vratim. Ti misliš, o, ok, mogu mu vjerovati. Znaš šta, trebam 10.000 kuna, sutra ti ih vraćam. Nema frke. Puf, i odaje. Ako je moguće izmanipulirati ljude, ljudi žude za povjerenje. A bez povjerenja ne može živjeti. Krišna to nikad neće iznevjeriti. Moramo to dokazati sebi. Zaludu je samo govoriti o tome. Samo govoriti o tome. Moramo konačno to isprobati. Kad nam je pištao na čelo da kažemo Krišna, tvoj sam. Da vidimo što će se dogoditi. Aj Krišna, evo sad sam u toj situaciji, tvoj sam. Neka bude po tvome. Neću se opirati. Pa kako da to kažemo ako nemamo baš neko... Na silu. Na silu. Hrabro znači djelovanje unatoč strahu. Ako znaš tu definiciju, onda znaš što trebaš napraviti. Kako da vozim, ako ne znam da li ova cesta završava u provaliji? Pa vidiš onih 100 metara ispred sebe, to ti je dovoljno. Nije nas lijepo skroz. Ako je do sada bilo ceste, valjda će biti od sada. Ako su do sada bili znakovi, bit će i do sada. Valjda će mi se reći da je provalija. Tako isto, pa Krišna je, daje sjećanje, znanje i zaborav. To zna. Pa valjda će mi dati inspiraciju da... Kako da djelujem u određenom momentu. Evo Krišna, sad sam u tom momentu, nemam koga osim tebe, ne želim imati nikoga osim. Sad je taj trenutak, tvoja sam. I Krišna, yes. On jedva čeka da ti pokaže kakav je gospodar. Jedva čeka. I on želi da budeš njegova u potpunosti. Želi ti dokazati, ako te potjera od sebe, onda šta je napravio? Onda on nije Bog. Ne bi ga niko slijedio onda. Trebamo dati šansu. Give Krishna a chance. Odlična poanta. Ova bijese. Je li onda zapravo želja da budemo sretni, zapravo duhovna želja? Želja da budemo sretni je duhovna želja. A to što samo postoji duhovna sreća. I samo duša želi, tijelo ne želi. Kada je to izvorna duhovna sreća, ali kad prođe kroz filtere ega, inteligencije, uma, tijela, onda se ispoljava kao želim biti sretan u sladoledu, želim biti sretan u ovom autu, u ovom tijelu. A nije to naša želja da želimo biti sretni sa ovim tijelom, ovom hranom, ovim autom. I to naša želja da budemo sretni. Ali pošto ne znamo kako do nje, onda... s ovim, s, a mi ne s tim, a ovo boli, a ovo je... Frustrirajuće jako. To je ono što radimo u ovom svijetu. Znaš ono, takneš ne, bza, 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 bza! Ok, hvala lijepo. Nastavljamo sutra. Daj, namaste, Hare Krishna.